Posjekotina je rana koja je uzrokovana predmetom oštrih rubova. Na samu ozljedu postavljamo sterilnu gazu. Ukoliko je moguće, zamolimo osobu da ju pridrži. Zatim uzimamo zavoj kojim ćemo učvrstiti sterilni materijal. Zavoj motamo od užeg dijela ekstremiteta prema širem. Završni dio zavoja poderemo na dva dijela, te pomoću ta dva dijela vežemo čvor na mjestu rane kako bismo stvorili dodatan pritisak i time pokušali zaustaviti krvarenje. Kod ovih ozljeda uvijek radimo imobilizaciju ozlijeđenog dijela tijela. Koja imobilizacija će se primijeniti ovisi o tome na kojem dijelu tijela se nalazi ozljeda.